ajmo u Zadru, to sam i htjela upravo. Pa prije svega želim odmah kratko i jasno osuditi, definitivno osuditi ono što se dogodilo u Zadru i naravno da očekujem od institucija, nažalost Plenkovićevih institucija, da u najkraćem mogućem roku djeluju. Međutim, ono što vas želim podsjetiti je da se ovakva atmosfera linča prema SDP-u, članovima SDP-a, ljudima sklonima SDP-u događa iz proste činjenice da je nakon 30 godina SDP dobio povjerenje građana da ih zastupa većinski u predstavničkom tijelu. Dakle, nakon 30 godina uklonjen je HDZ s te pozornice i naravno da sada članovima HDZ-a ili ljudima bliskima HDZ-u, odnosno njihovim svjetonazorima, njihovom načinu funkcioniranja u društvu, to ne odgovara. Inače, Danijelu raditi je bilo priječeno i pisanim putem, o čemu je on obavijestio policiju. Nakon toga se dogodio ovaj fizički napad. Ja vas podsjećam da je u jednoj prigodi, kad je Andrej Plenković posjećivao Zadar, na Facebooku bilo riječi o tome da bi ga trebalo gađati trulim jajima. Sjećate se kako su reagirale HDZ-ove, odnosno Plenkovićeve institucije? Hapsile su ljude koji su po Facebooku pisali da bi Andreja Plenkovića trebalo gađati trulim jajima. E pa to je, dakle, važnije od toga što se nekoj osobi, građaninu, prijeti da će ga se fizički likvidirati. I nakon toga ga se i tuče, odnosno taj čovjek doživljava fizički napad. Ja nisam čula da su institucije odreagirale, da je policija odreagirala na prijavu, pisanu prijavu, pisane prijetnje da će ga se fizički likvidirati. Ali, kada se pojavi informacija da bi se trebalo Andreja Plenkovića gađati trulim jajima, ljude se hapsi. Ljude se hapsi. I to je Hrvatska. Dakle, nije normalno da ljudi ne mogu slobodno hodati cestom samo zato što su druge orijentacije, ma o čemu se radilo, da li političke, vjerske, rasne, bilo koje druge, profesionalne. Ali je još manje normalno da institucije na ovakav događaj ne reagiraju kada postoji i upozorenje da će se to dogoditi. Dakle, to je ono što je uzgojio u Hrvatskoj HDZ. Samo je jedna osoba u Hrvatskoj važna, to je Andrej Plenković. I onaj ko pomisli, znate kako se kaže, mišlju, riječju, djelom i propustom protiv Andreja Plenkovića, taj će biti pritvoren. Svi ostali su građani drugog reda, nebitni. I nisam čula da iz redova HDZ-a da je itko osudio ni prijetnju Danijelu Radeti, a ni fizički napad na Danijela Radeta. Kada je riječ o izborima, premijer jučer kaže da bi oporbi najbolje pasalo kad izbori bili za nekoliko godina, da to govori o spremnosti oporbe, da umjesto da, kao pa rekao, čiju dočekaju i kažu može izbori bilo kada, zapravo se vidi ta nervoza. Kako gledate na tu njegovu izjavu i koliko ste vi u SDP-u spremni ili fit za izbore? Pa, znate, moj kolega je vrlo jasno i kratko odgovorio Andreju Plenkoviću, želje su jedno, mogućnosti su drugo. Koliko je oporba spremna i što oporba želi, pokazali smo još prije ove saborske stanke kada smo tražili raspuštanje Sabora. Dakle, mi smo za izbore spremni odavno, ali nije bitno što, da smo mi spremni ili nismo spremni, građani Republike Hrvatske su spremni za izbore. Građani Republike Hrvatske, Andreju Plenkoviću, spremni su za izbore. Možete prokomentirati ove priopćenja između predsjednika Milanovića i pravobraniteljice za ravnopravnost spolova. Ona traži stručno mišljenje Agencije za zaštitu osobnih podataka zbog onoga što je predsjednik iznio. On to dovodi u pitanje i kaže što bi agencija uopće tu trebala i kaže zašto ona nije reagirala kada ga je Habijan prije nekoliko mjeseci rekao da ima bipolarni poremećaj. Kako bi bila tema nastavak te cijele priče? Meni je žalosno da se u Hrvatskoj, kada je bi top tema trebala biti, odnosno kada je vrući događaj, činjenica da ministrica Obuljen Koržinek, kao jedna od rijetkih, čini mi se
tek dvoje, ja mislim, ili troje koja je izdržala od početka Plenkovićevog mandata u toj vladi, treba de facto završiti, ako ništa, barem kao gonjena od strane tijela koja su dužna progoniti svaku kriminalnu radnju bilo koje osobe, a da ne kažem da bi trebala možda sjediti u istražnom zatvoru, da se govori o tome koje je orijentacije netko i je li ili nije ili ne znam ja što. Ja ću vam vrlo otvoreno reći, žalosno da je to tema u Republici Hrvatskoj, ali upravo za to trebamo zahvaliti HDZ-u. Jer da vas i tu podsjetim na činjenicu, ako je itko stao i stoji na braniku građana Republike Hrvatske, koji su po bilo kojoj osnovi različiti i trebaju biti različiti, onda je to SDP. I u doba Račanove vlade i u doba Milanovićeve vlade. Podsjećam da je upravo SDP taj koji je donio zakon o registriranom partnerstvu. Da je upravo SDP taj koji se borio da svi građani Republike Hrvatske imaju jednaka prava. Ali HDZ je taj koji je stajao uz nožicu jednoj notornoj Markićki kada je provela onaj sramotni referendum gdje je Ustav ušlo da je brak isključivo zajednica muškarca i žene. Žalosno da danas pričamo uopće o tome tko je koje orijentacije u bilo kojem smislu, a ne pričamo o tome da Nina Obuljen Koržinek treba završiti doslovno pod istragom. Ali to je HDZ. To je HDZ. On želi da se o tome priča.